Više desetina pripadnika boračke populacije koji se nalazi na evidencijama službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona uskoro će dobiti zaposlenje. Riječ je o programu dodjele bespovratnih financijskih sredstava u svrhu osiguravanja povoljnijih uvjeta za zapošljavanje i samozapošljavanje boraca i članova njihovih porodica. Sredstva u iznosu od 500.000 konvertibilnih maraka je osigurala vlada Tuzlanskog kantona. Predviđeno 300.000 za pravna lica, za proširenje svojih kapaciteta i tako dalje, upošljavanje novih uposlenih, najmanje 2 uposlena i 200.000 maraka predviđeno je za fizička lica, dakle naše demobilisane borce ili bilo koga od boračke populacije za samostalni obrt. Jedan od korisnika sredstava samozapošljavanja iz ovog programa je Nesip Hercegovac iz Kladnja. Njemu i njegovoj porodici je poljoprivreda jedini izvor prihoda. Namjerava proširiti proizvodnju. U ugovoru je navedeno 10.000, ali nije u novcu, nego u nekim poljoprivrednim mašinama i tako. 20% samo imamo za registraciju firme. I poslodavcima sa područja Tuzlanskog kantona ovo je šansa da popune kapacitete nedostajućom radnom snagom. 2 radnika će dobiti posao, toliko smo je aplicirali i program je bio 50% još naših ulaganja na sredstva koja ćemo dobiti. Iz vlade Tuzlanskog kantona naglašavaju da će nastojati u narednom periodu osigurati veća novčana sredstva za ovu namjenu, a poslodavci su dužni radnika nakon utroška sredstava zaposliti na period od još minimalno 2 godine.